Heroj svjetskog nogometnog prvenstva Danijel Subašić, koji se nedavno oprostio od reprezentacije, božićne blagdane proveo je u rodnom Zadru, gdje je sudjelovao na humanitarnom turniru za djecu s poteškoćama u razvoju iz osnovne škole Voštarnica. Subašić vremena za odmor nema, puno jer je već jutros otputovao u Monako kako bi se vratio klupskim obvezama. Subašić u posljednje vrijeme ne igra, a njegov Monako tone sve dublje i trenutačno se bori za opstanak. Ozljeda i za mene, jer to je prošlost, ali kad dođeš kod svoje kući, kod svojih prijatelja, onda i te neke sitnice zaboraviš. Jeli. Sezona i godina je bila duga, a ovo je ovdje da se opustimo, da se svi skupa skupimo i naravno utakmica je humanitarnog karaktera i naravno to je za djecu i znači dok god mogu doći, tu ću doći.